konačno se sunce na kontinentu nasmijalo, kao da je gađalo kapče na stadion varaždinskog MK Varteks na drugi Radar Festival, stići rock legende Carlos Santana, Eric Burden and the Animals, Solomon Burke. S tim u vezi nije nas iznenadio profil publike. Izgledalo je kao da su roditelji konačno izašli van, a djeca ostala čuvati kuću. Hvala Bogu, ovo je još drugi Radar Fest. Vidim da je sad, ove godine biće dobro vrijeme. Drago mi je da se eto, bilo šteta propustiti Animalsa i Santanu i sve to. Pogotovo za nas, malo ove starije rockere. I bez kose, ako nema veze. Ali srce je rockersko. To je muzika iz naših godina. Ja. Mogu li sad djeca slušati rock i voljeti rock, ali mi smo ga starali. Čini mi se da danas, kad je MTV umrla, da su koncerti jedina razmjena energije koja još nešto vrijedi. Tako da, mi koji smo još uvijek živi, dinozauri, imamo puno toga još, da kažem. Među rockerskom svitom jedno je ime doslovce odudaralo. U stvari, više funkcija te osobe. Varaždinskim rock poletarcima Voodoo Lizards na pozornici se pridružio prateći vokal ni manje ni više nego velikih Rolling Stonesa. They have a catalog of more than 3000 songs, so the rehearsal you see a lot of boards. You know, you see a lot of setlists, different setlists of all the songs. So we probably rehearse maybe 150 songs and we whittle 150 down to maybe 30. So we have songs to choose from when we're on the road. Are you ever in a situation that you forgot the lyrics? Oh, that happens to me all the time. It happens to everybody. You can't remember everything all the time. Nažalost, ova će reportaža teško dočarati atmosferu festivala, jer glavne su zvijezde otkazale intervjue i snimanje nastupa tek nekoliko minuta prije dogovorenog termina. A iz pres centra ne možeš ni makac. Taj dio posla koji zabranjuje snimanje i razgovore i tako dalje, nešto što je u suprotnosti sa mojim pogledom na svijet. Jeste li vi ikad odbili dati intervju? Ne. Iako se ekipa iz organizacije uistinu trudila da nam ne nedostaje niti ptičeg mlijeka, na hirove zvijezda nisu mogli utjecati. No sunce nam se ponovo nasmjelo kad je najveći na festivalu rekao da snimanju svirke. Santana je bio u izvrsnoj formi, svirao je skoro 2 sata bez prestanka, pjesme su se slijevale jedna u drugu. Ovakve bi se svirke komentirale među posjetiteljima festivala još dobrih tjedan dana. No sve je zasjenila tragična smrt utemeljitelja domaće rock kritike, pop erudita i svestranog intelektualca Darka Glavana.